Pulska plinara od Istarske županije dobila 30-godišnju koncesiju za izgradnju i distribuciju plina u sjevernoj Istri. U narednih 5 godina planira se tako izgraditi 173 km plinsko-distribucijske mreže, a njih 207 do 2020. godine. Građevinski radovi na projektu plinofikacije grada Umaga započeli su jutros u umaškoj industrijskoj zoni Ungarija. To je najveći infrastrukturalni zahvat na području grada Umaga i korist je više struka i više slojna. Od samog gospodarstva, društvena, socijalna i bilo kojeg karaktera, tako da je neizmjerna važnost i veličina ovog zahvata koja će trajati 5 godine. Nadamo se da će u sljedećih 5 godina svaki građanin se moći prikopčati na plin, zemni plin, ako on to bude htio. Normalno da o samom gospodarstvu, turizmu ne trebamo ni govoriti koji ipak to značaj. Ulaskom osnovne cijene koštanja energenta, kada se ona smanjuje za 50%, normalno da je to benefit koji na kraju daje u konačnici rezultat da je smanjena cijena proizvoda, da su sigurnija radna mjesta i to je jedna zaista višestruka korist za cijelu jedinicu lokalne samouprave i šire i za sve građane. Evo, to je ono što zbog čega mi danas možemo biti zaista ponosni i zbog čega je današnji dan povijesan. Za mjesec dana prirodni će plin biti dostupan potrošačima industrijske zone. Distributer projekta jest Plinacro, izvođač građevinskih radova Gajana Kop, dok one strojarske izvodi Plinara Pula. Ono što nas očekuje, što smo već ugovorili, to je projektiranje 4 odorizacijske stanice. To je odorizacijska stanica normalno u Umagu, koja je u biti potrebna da bi građani dobili prirodni plin, isto tako Poreč, Rovinj i Labin. I ovdje smo ugovorili, znači, projektiranje 12 km plinovoda, znači od mjeroregulacione stanice Umag, preko Svetog Vida, Špinela, do, znači, do grada Umaga, Kolodvorske ulice i, znači, u planu nam je ono što je i grad Umag želi, da spojimo sve javne ustanove, škole, vrtiće, pučka učilišta. Cjelokupna investicija plinofikacije sjeverne Istre iznosi 170 milijuna kuna.